Dobar dan, moje ime je Gala Hujić i studiram odnose s javnošću na Engleskom fakultetu koji se zove Bournemouth University. U mojem putu prema studiranju vani mi je puno pomogao BHV i gospodična Marija koja mi je pomogla puno sa svim mojim aplikacijama i sa svim pitanjima koje sam imala. I zato sam ja ovdje danas da odgovorim na neka pitanja koja vas zanima, zato jer se sjećam kako sam ja imala puno pitanja koja mi niko drugi nije mogao odgovoriti nego ljudi koji su prošli to iskustvo. Puno vremena sam uštedila, zato jer sam sva pitanja mogla pitati njih, umjesto da tražim, ne znam, po internetu i u drugim, da ih usmjerim prema drugim ljudima. Pomogli su mi sa motivacijskim pismom, sa traženjem relevantnih fakulteta za moje područje interesa. Na sve fakultete koje sam se prijavila sam upala, to je sigurno nešto i moje zasluge, naravno i njihove. Sada bih htjela svoje iskustvo podijeliti i s vama. Htjela bih vam dati par savjeta koje, ne znam, na pitanja koje sam, na primjer, ja imala kad sam počinjala sve ovo, ne znam, kako je stvarno živjeti tamo, koliko se plaća stanarina, gdje jesti, šta napraviti ako imate probleme. Jedna stvar koju bih htjela reći koja je stvarno važna je da je edukacijski sustav jako drugačiji i trebat će period prilagodbe, ali kao što sam već rekla, ja sam sad 2. godina i sad mi sve ide puno lakše, imam puno bolje ocjene, znam gdje trebam ići ako imam problema. I mislim da je najveći, tako reći, benefit studiranja vani je što oni su jaki na individualnom učenju i kritičkom razmišljanju, što uvijek treba u svakom dijelu života. Definitivno jedna od najvažnijih stvari i stvar koja je meni stvarno pomogla u edukaciji u Engleskoj je taj odnos između profesora i učenika. Iako nemamo puno predavanja, uvijek imamo tu mogućnost da se nađemo s profesorom i da nam nešto objasni ako nam nije jasno ili nas uputi dalje u vezi bilo kojeg problema koji imamo. To možemo napraviti nakon predavanja, možemo im poslati e-mail ili otići do njihovog ureda i svaki put su stvarno spremni pomoći i uvijek imaju dobre savjete. Druga stvar je samostalno učenje i kritičko razmišljanje. Kao što sam spomenula, nemamo puno sati na fakultetu, nemamo puno predavanja i ostatak mog vremena definitivno ide prema samostalnom učenju. To znači da su moji dani provedeni u knjižnici, nad knjigom, čitam različite knjige, tako da bi mogla formirati svoje mišljenje i definitivno ih kritički analiziram. Treća stvar su veze sa ljudima iz našeg područja djelovanja. Ja studiram odnose s javnošću, kao što sam već rekla, i do sada sam upoznala stvarno desetine ljudi koji su uposleni u odnosima s javnošću. Mogli smo ih pitati što smo htjeli, oni su nama davali savjete kako bolje učiti i kako upotpuniti naše znanje da bi mogli bolje raditi u budućoj karijeri. Također, puno našeg vremena ode na praktične radove, što je zapravo ide ruku pod ruku sa industrijskim vezama, zato jer puno tih radova i zapravo se temelji na tome što bi mi radili kad bi stvarno bili zaposleni u jednoj od PR firmi, na primjer. Sljedeća godina fakulteta za mene je praksa, što znači da ću punu godinu raditi u struci. Sve ovo što sam vam ispričala, način rada, samostalno učenje i kritičko mišljenje, će mi pomoći da tu godinu ispunim i radim najbolje što mogu. To se rodilo iz ideje da na kraju, kada završim faks, ja već imam godinu dana iskustva, što će biti lakše za poslodavca vidjeti kvalitete u meni i meni će biti lakše pronaći posao. I jednog dana kad se vratim ovdje i kad odlučim naći posao ovdje, sigurno sam da ću naći posao koji me ispunjava, ali isto tako se nadam da će sve znanje koje imam i iskustvo ispuniti očekivanja mojih poslodavaca.